Koliko novčanik nije novčanik nego mobitel. Rekao i novčanici sad to neki. Evo, dobar dan svima, hvala što ste došli na još jednu redovnu konferenciju za medije. Ovdje se nalazimo u Podbrežju zato što smo nakon poznatog projekta Urbanih vrtova grada Zagreba koji je još počeo još 2013. godine odlučili se da to nadogradimo sa novim konceptom, a to su urbani voćnici. Zašto bi imali samo ukrasna stabla, zašto ne bi imali voćke u gradu? I u tom smislu, evo, danas će se zasaditi nekakvih 19 jabuka, pa će biti kasnije i nešto kruški, aronija, ribizla, tako da će biti različiti grmovi i voćke koje će ovdje u kvartu sigurno nekako dati još jednu bolju notu za kvalitetu života. Zelenije površine, a u isto vrijeme zašto ne bi bile i voćke koje se mogu onda i konzumirati, ajmo to tako reći, od bilo koga kogod ih želi ubrati kad one budu zrele. Mislim da se sad jako puno ljudi je vidjelo da zapravo to i kad se odvaja ne košta nešto puno, to jest ne košta onoliko koliko se to najavljivalo i doista nema nikakvog smisla da 60, 70 ili 80% ljudi to radi, a 20% ljudi to ne radi i na taj način ne plaća uslugu odvoza otpada. I u tom smislu ćemo krenuti sa kontrolama i sa kažnjavanjem sukladno ugovornim kaznama koje su propisane od strane skupštine i svih drugih propisa, uključujući i zakon koji je stupio na snagu još prošle godine. Utakmicu Grad Zagreb u suradnji sa Turističkom zajednicom Grada Zagreba, s obzirom da je bila veliki interes unatoč hladnom vremenu, evo mi smo sad ovdje negdje oko nule temperatura, međutim, očekujem danas dosta velik interes građana, navijača za gledanje utakmice protiv Argentine. I u tom smislu vidjeli smo već da i za utakmicu protiv Brazila u petak je Europski trg bio premali za interes koji je bio, tako da u tom smislu smo uspjeli nekako u ovom kratkom vremenu organizirati da na Trgu bana Jelačića danas bude gledanje i na Europskom trgu, znači će ostati, ali isto tako će biti veliki ekran na Trgu bana Jelačića, gdje očekujemo znatan broj ljudi unatoč ovim temperaturama da gledaju ovo povijesno polufinale s Argentinom. I mogu odmah najaviti da će taj ekran ostati i za drugu polufinalnu utakmicu, gdje se nadam da ćemo saznati finalista s kojim ćemo igrati u finalu u nedjelju. A isto tako će taj ekran ostati i za utakmicu za treće mjesto u subotu i za utakmicu finalnu u nedjelju. U isto vrijeme jasno je da će na Trgu bana Jelačića i biti doček. Taj doček će biti u ponedjeljak popodne. U komunikaciji smo sa prije svega Hrvatskim nogometnim savezom i sa vladom oko različitih prije svega logističkih i sigurnosnih aspekata koje treba organizirati u ovako kratkom vremenu, tako da su tu počele komunikacije i pripreme. O detaljima još ne mogu govoriti dok se neke stvari tu ne definiraju na toj relaciji, kažem, između Grada Zagreba, HNS-a i Hrvatske vlade. Krenulo se sa stranjem rješenja, ali tako piše u odluci da do kraja godine se trebaju postati rješenja, međutim, kao što smo jučer rekli, odluka Visokog upravnog suda je zapravo odluka o privremenoj obustavi koja ništa ne prejudicira oko same zakonitosti odluke, nego daje sudu vremena da odgovori na nove tužbe koje su došle od udruga i nekih korisnika. I u tom smislu pozdravljam da je Visoki upravni sud najavio da će donijeti odluku o zakonitosti u veljači ili najkasnije u ožujku, budući da tek od travnja stupaju prva smanjenja naknada za roditelje i odgojitelje. U tom smislu se ništa ne mijenja za njih ni za grad do travnja, ovako ćemo dobiti odluku na vrijeme i nećemo kasniti kakav god. Ali vjerujem da će ta odluka o zakonitosti biti tako da je nova odluka Gradske skupštine zakonita, budući zbog svih kompenzacijskih mjera koje smo sada predvidjeli, budući zbog postepenog smanjivanja naknade, pa ajmo staviti to i u neki kontekst. Odluka će biti donesena skoro dvije godine našeg mandata. A sam Visoki upravni sud je u svojoj odluci rekao da svaka vlast demokratski izabrana ima legitimno pravo da odluči gdje će gradski novac usmjeriti, da li će to biti u dječje vrtiće ili u mjere poput roditelja odgojitelja. Jer radi se doista o, zadnji puta je bilo ogroman broj ljudi, preko pola milijuna ljudi. U gradu Zagrebu znate da je to bilo organizirano u jako kratkom vremenu. Nije ni ovo puno vremena za takvu organizaciju sličnog događaja, ali šta je tu je, jednostavno
ne može se znati ono zapravo dok se ne, to ne dogodi. Na neki način, naravno, svi smo se nadali da će Hrvatska daleko dogurat. I u tom smislu tek se sada vidi da će to sigurno biti u ponedjeljak popodne, bez obzira kako Hrvatska prošla danas, ali vjerujemo da će pobijediti. Tako da znamo sada i termin i u tom smislu ključno, kažem, sa Ministarstvom unutarnjih poslova, sa policijom, da se napravi, ajmo reći, sve što je moguće i vezano za dostupnost hitne pomoći i vezano za sam promet i vezano uopće za masa ljudi koje će se okupiti na Trgu bana Jelačića. Ono što je isto tako presječeno da će to biti Trg bana Jelačića, bilo je tu i nekih alternativnih lokacija i sigurnosnih razloga, međutim u komunikaciji s policijom oni su isto tako procijenili da je bolje da to ipak ostane Trg bana Jelačića, tako da to je na neki način prioritet u pripremama za doček. Tako da, evo, kako će se dalje razvijati stvari, onda ćemo imati više informacija. Ali ovo za sada je sigurno. Znači, to je Trg bana Jelačića, to je ponedjeljak popodne. Na tome da osigura zemljište koje, vrijednost tog zemljišta je vrijednija od izgradnje novog stadiona. Znači, procjene maksimirskog zemljišta su vrijednije od onih procjena koliko košta izgradnje novog stadiona. Tako da je riječ o vrijednoj imovini grada Zagreba. Kad čitam neke komentare koji kažu da grad Zagreb neće ništa uložiti u novi maksimski stadion, uložit će najvrijednije, a to je zemljište. Međutim, ono što je isto tako jasno je da je vlada RH izrazila želju da financira izgradnju ili sufinancira izgradnju stadiona, isto kao i UEFA, preko Hrvatskog nogometnog saveza, i mi smo sada kao grad Zagreb, kao vlasnik tog zemljišta, u komunikaciji s njima, svima, znači i sa HNS-om, odnosno UEFA-om, i sa vladom, a i sa Dinamom. Međutim, ono što je ključno da se prva stvar dogodi, a to je da smo uglavnom u komunikaciji sa Capitolom, odnosno Zagrebačkom nadbiskupijom, vezanom za suglasnost, budući da, kao što znate, na gotovo pola zemljišta se vodi postupak povrata, i to je nužno da se raščisti kako bi se mogao raspisati natječaj za pravo građenja za izgradnju stadiona. I dajte nam vremena, i ono, danas je polufinalna utakmica svjetsko prvenstvo i ostavimo sve te teme sa strane. Kako bi vam smetalo da Thompson nastavio? Kao što sam rekao već. Ajmo dalje. Lucija Ptičarin, jedna televizija. Da, možete nam komentirati, u vašoj kampanji naglašavali ste kako neće biti riječ o novom Dinamovom stadionu dogod su u Dinamo nedemokratske strukture. Što kažete danas? Odlučio sam da danas neću komentirati ovo što jučerašnju skupštinu Dinama. Svjetsko prvenstvo je, i mislim da jednostavno ne želim sada dok svjetsko prvenstvo traje, otvara takve teme, isto i na ovo prethodno pitanje. Jednostavno, mislim da je ono dobro da se fokusiramo danas, da se igrači i svi živi fokusiraju na rezultat, na utakmice koje su pred njima, u najmanju ruku su to dvije utakmice, kako god danas završilo, ponavljam, vjerujem da će Hrvatska pobijediti Argentinu.